Očito je zapravo da liječničke udruge imaju dojam i čini mi se da je taj dojam točan, da je to jedini način da uspostave dijalog sa vladom i sa ministarstvom. Isto tako je jasno da su mjesecima pokušavali razgovarati i doći do nekog konsenzusa sa ministrom Berošom, da to nije uspjelo, da prosvjet također nije ni na koji način potaknuo taj dijalog. Dapače, rekli bih da su izjave koje su nakon prosvjeda i prije, a i nakon dolazile iz ministarstva, da su bile pa i neprimjerene, da su išle u smjeru omalovažavanja liječnika koji su bili na prosvjedu, udruga, da ih se sve pokušalo karakterizirati kao neke pijune pojedinih političkih opcija itd. Tako da s te strane jasno mi je da oni osjećaju da je ta vrsta pritiska jedina koja će dovesti vladajuće za stol da se počne ozbiljno razgovarati o njihovim zahtjevima. U tom smislu mi definitivno podržavamo njihovu najavu štrajka i vidjet ćemo kako će sada, mislim, i ministar, ali još više premijer odgovoriti. Jer je očito isto tako da zapravo sa ministrom razgovori nemaju smisla, on puno obećava, koristi jako lijepe riječi, za razliku od svog prethodnika ne posklizne se od izjave poput one da jedan svećenik vrijedi 20 liječnika, ali istodobno ono što ministar Beroš kaže i ono što ministar Beroš radi je u izrazitom raskoraku i neko bi čak pomislio da imamo dva ministra, a ne jednog. Imamo još nekako. Da, ako može zapravo osobno asistenti koje su... Je.